Vanje Marušić, kako vi gledate na cijelu tu situaciju? Mnogi se zapravo postavljaju pitanje kako je moguće da za to godinu dana ne znamo. Dakle, prvo, ako je točno ono što smo čitali u medijima, još uvijek nemamo sve točne informacije, ali po ovome što čitamo u određenim medijskim člancima, ispada da je ovo logičan slijed događaja. Naime, za sve državne dužnosnike, pa tako i za gospođu Marušić, vrijede ista pravila. Ovdje je ono što će biti sporno, jer mi ne znamo u ovom trenutku točno sve detalje, radi li se ovdje čak i o kaznenom dijelu. Jer potencijalno vidim da neki mediji govore o mogućnosti i zataškavanja ovog cijelog slučaja, što činjenica onda govori apsolutno nekom analogijom da je ovdje došlo i do oštećenja državnog proračuna. Jer ako je neko počinio prometni prekršaj, slupao službeno vozilo u privatne svrhe, a onda poslije toga ne iz svoje plaće, iz svojih vlastitih sredstava, popravljaju to vozilo nego državnim proračunom, dakle to onda počinje nekazneno djelo. Dakle, da ćemo vidjeti što će se u nekim narednim danima događati oko tog slučaja, no, kažem, logičan slijed, ona je dala ostavku, svaki državni dužnosnik bi na njezinom mjestu trebao dati ostavku i to što se tiče nje je ispravan potez. Mislim da vidjet ćemo što će, kažem, donijeti dodatni dani, ali u svakom slučaju ovo je nekakav prirodan slijed onoga što se trebalo dogoditi. Ovdje je nekako dojam da se čeka možda tako neki kiks, a zapravo ne znamo sve detalje, niti pa te prometne ni ništa, pa da se zatraži njena ostavka budući da su uhićenja koja je ona pokrenula bila izazvala i veliko nezadovoljstvo u vladi, konkretno premijera, kada je uhićen Dario Hrebak. Imate li vi tu neke dvojbe? Ne, nemam nikakve dvojbe i mislim da ne bi trebalo dovoditi te dvije činjenice u nekakvu svezu. Činjenica je da je, koliko sam shvatio, došlo neko anonimno pismo koje je došlo na stol glavne državne odvjetnice Šipek. Ona je po njemu postupila, pozvala gospođu Marušić na razgovor. Ja sad samo komentiram i to je najgore kad političar mora komentirati ono što čita u medijima. Mi još uvijek nemamo neka službena službene izvješća iz samog DORH-a, ali očito koliko vidim niko to ne reagira, pa tako da postavljam s velikom vjerojatnošću se to doista i dogodilo. Ne vidim tu nikakvu posljedičnu uzročnu vezu sa uhićenjima dijela vladajuće stranke. Ono što je činjenica da se ovaj događaj očito dogodio jer ga niko nije demantirao, niti DORH službeno, a niti gospođa Marušić. I činjenicu imamo da je gospođa Marušić podnijela ostavku. Tako da kad zbrojimo 2 i 2, otprilike bi da trebala biti ista ova priča koju komentiramo. Dakle, logično slijed događaja. Ako se to dogodilo, dakle, ispravno je gospođa Marušić podnijela ostavku, ali ono što će naravno meni osobno visi u zraku, da li tu ima i počinjenja kaznenog djela. Ne mislim na gospođu Marušić, nego na njezinog vozača, to se u medijima ne spominje. I naravno, da li je tu bilo zataškavanja, što onda naravno čini još jedno kazneno djelo. Je li vam tu zapravo indikativno da za to godinu dana nismo znali praktički? Pa sad sam vam otprilike otvorio jedno pitanje koje se samo po sebi postavlja, ja ga ne mogu komentirati, ali tu znači postoji mogućnost počinjenja dva kaznena djela. Prvo kazneno djelo je ono što se dogodilo i oštećen državni proračun, a potencijalno drugo kazneno djelo je zataškavanje. Ali to je onako što se nameće samo po sebi. Tako da ovo što ste vi sad mene pitali oko godinu dana, to bi išlo u ovu drugu sferu da se vidi da li je počinjeno drugo kazneno djelo. Ali ovdje je policija izašla na uličaj te prometne nesreće. Mislim, tu sad ostaje nejasno, je li policija tako, ali ono gore dalje prijavljene, a ne više celostno. Tim gore, ako je policija izišla i napravila zapisnike i ako je vozač doista bio kriv, ja to ne znam, ja sad samo kažem, komentiram ono što smo svi čitali u medijima. Međutim, ako je policija izišla, napravila zapisnik, ustanovila ko je kriv za počinjenje te prometne nesreće, to bi značilo da taj vozač treba sam platiti za popravak auta, koliko 100.000 kuna otprilike. Ako se to nije dogodilo, tu je počinjeno kazneno djelo. I to je suština priče. Ne znam sve detalje, mogu vam ovako reći na prvu ovo što me pitate, da je to dosta sklizak teren. Tu se nešto čudno očito dogodilo, jer ako je glavna državna odvjetnica dobila anonimno pismo, po njemu reagirala, a imala je sigurno, dakle, i ovo što ste vi rekli, ako je to točno da izišla i policija, sve zapisnike i tako dalje, i pozvala gospođu Marušić na razgovor, znači da tu nešto ga ima. Pa ne vjerujem da bi državna odvjetnica zatražila ostavku samo zbog
rekao bih nekakve pogreške vozača, onda bi vozač odgovarao. Tako da vidjet ćemo u narednim danima, ne branim nikoga, ali mislim da je ispravan postupak gospođe Marušić da je dala ostavku. Ali sve u svemu, vi zaista vjerujete da je to zbog ove prometne nesreće, da iza toga ne stoji ništa drugo? A što bi drugo trebalo stajati? Dakle, prometne nesreće... Njezin odnos sa glavnom državnom odvjetnicom, svi problemi koje smo slušali svih ovih godina, svi čekajte, slučaje... Čekajte, ajmo reći da su oni najbolje frendice. Da su oni najbolje prijateljice. A nisu. A ni, ali da su najbolje prijateljice. I kad državnoj odvjetnici dođe anonimno pismo da je počinjeno praktički kazneno djelo, što bi ona trebala napraviti? Reći, mi smo si najbolje frendice, pa to neću napraviti. Dakle, nema tu sad kako su one odnosu bile, nego jedna gospođa i druga gospođa rade svoj posao. Ako je dakle dobila anonimno pismo u kojem se kaže da je počinjena prometna nesreća, a da je to očito ili A, zataškano, ili B, plaćena greška njezinog vozača, plaćena državnim novcem umjesto privatnim novcem, pa ja mislim da je gospođa treba reagirati da li ona je bila frendice ili ne frendice. Razumijete me? Tako da ja ne vidim i ne znam zašto mi sad ulazimo u taj kontekst priče da li je neko s nekim bio dobar ili nije dobar. Pa mi u politici možemo biti dobri ili ne biti dobri, ali mi političari predstavljamo skupinu građana. Dakle, naš posao je da radimo svoj posao sukladno zakonskim pravilima. Što se to znači? A, one si nisu bile dobre pa je zato njoj ova nakalemila nešto, ili one su si bile dobre pa je trebala to zataškati i ona. Mislim da je to kriva premisa. Dakle, ovdje se radi potencijalno o dva kaznena djela. Prvo kazneno djelo je, ako je, kažem opet, jako mi je nezgodno to sve tumačiti, zato što čitam isto kao i vi u medijima, DORH se još nije obratio. Prvo kazneno djelo je, dakle, počinjena je prometna nesreća, netko je očito bio kriv za tu prometnu nesreću i umjesto da ga plati sa svojim novcem, nekomu je očito omogućio da ga plati s državnim novcem. To je prvo kazneno djelo. A drugo kazneno djelo, ako se to doista sve dogodilo, da li se možda zataškavalo? Tako da, mi ćemo vidjeti, ja ne bih sad htio tu biti sudac i ne bih sad htio ono, po meni je gospođa Marušić dobro radila svoj posao, to je prva stvar. Dakle, to želim jasno naglasiti. Dobro je radila svoj posao. Druga stvar, da je ovo vrlo neugodna i vrlo neugodna situacija i da je logičan slijed ovo što je napravila, da je napravila i na tome je treba čestitati. Međutim, idući dani će pokazati da li tu ima još nešto više od ovoga što sam ja sad samo insinuirao temeljem medijskih napisa. Zato ne želim biti ozbiljan i ne želim nikome sad stavljati na teret nešto što sam čitao u određenim dnevnim listovima ili u određenim vašim medijima. Pa način kako se to sve događalo, naravno da sumnjam. Jer ako vam glavna državna odvjetnica dobi anonimno pismo na stol, nakon toga reagira, dakle, anonimno pismo možete prihvatiti, možete napraviti, obaviti razgovor, utvrditi činjenice i praktički ga arhivirati. Međutim, anonimno pismo je došlo, utvrđene su očito činjenice, jer očito, ako su činjenice utvrđene, nešto se dogodilo, jer inače gospođa Marušić ne bi podnijela ostavku, tako? Znači, nešto tu ima, što ne znam i nezahvalno me to jako komentira. Dobro, zašto ne mislite samo da je riječ o zataškavanju nesreće ovog vozača? Zašto ne mislite samo da je to problem i da je zbog toga otišao? Rekao sam dvije stvari koje su problem. Dakle, prvi je problem da li je nešto plaćeno državnim novcem, 100.000 kuna, baš nije ni mali iznos, a nije trebalo biti plaćeno državnim novcem. I pod broj dva, ako je neko znao da je to plaćeno državnim novcem, a nije trebalo biti plaćeno državnim novcem, da li je to godinu dana zataškavao? To su dvije ključne stvari. I to nisu baš male stvari. Dakle, imali smo mi i nekih drugih sličnih događaja. Primjerice, ako maknemo neke druge segmente gdje je isto tako bilo sličnih pokušaja i zataškavanja, a isto tako i sličnih pokušaja plaćanja državnim novcem šteta od prometnih nesreća. Znate što mislim? Htio sam vas pitati, dakle, vi ne mislite da je nešto treće posrijedi? Ne. Mislim da je to jedan događaj koji se ljudski uvijek može dogoditi, koji se može i razno razne sa strane, rekao bih, okolnosti se mogu dogoditi. Ne mislim da tu gospođa Marušić nešto drastično pogriješila, ali se može dogoditi da se sve poklopi, da jednostavno traži od nje da podnese iz moralnih razloga ostavku.